pjesnici. U nevidljivim svjetovima pjesnici žive. Osluškuju ono što drugi ne čuju. Gledaju ono što ničije oči ne vide. Plove na oblacima dovoljno blizu i daleko onima koji ih vole, donoseći čarobni nektar na usnama. Ne ljubi pjesnika izgubljenog u pročitanim stihovima. Oni su kao djeca koje je teško zemljom hodati. Na tren sakriju se u oči usputnog prolaznika čijih je pogled u trenu očarao. Udišu neponovljivi miris koji strast čini nježnom, a čežnju velikom kao more. Ispisuju nove sonete dušom svom, izbezumljeni novim zanosom. Poklanjaju čarobne pejzaže za koje samo oni znaju. Lažu da si prvi i posljednji, uvjereni da je to baš tako. Ljubit će te najstrastvenije, no itko do sad, tako da pomisliš da je vječno, dok ne susretnu nov zanimljiv pogled usputnog prolaznika. Ako te zanos pročitane pjesme ponese i opije te nektar sa usana pjesnika, zaljubi se ludo barem dan ili dva. Ljepše ćeš i ponosnije hodati svijetom, pogličati čarobniji i sneniji biti, dok pjesnika ljubiš.